Folk diva Seka Aleksić već godinama unazad ima tradiciju objavljivanja albuma na proljeće. Baš tako će biti i ovoga puta. Prva pjesma sa njezinog nadolazećeg albuma nosi naziv Adio, a na njoj je radio Sekin provjereni tim suradnika na čelu sa Sašom Lazićem i Jacom Krsmanovićem koji potpisuju dosadašnje glazbene uspješnice folk dive. Zbog situacije sa koronavirusom za sada nećemo uživati u video spotovima, već su tu lyrics video zapisi, ali ne sumnjamo da će Seka u dogledno vrijeme svoju vjernu publiku počastiti kvalitetnim kadrovima. Do tada uživajte u novoj pjesmi Adio.